18 sati, sunčano sparno popodne, petak je i vrijeme za emisiju SOS Radio na valovima najsunčanijeg radija. Kroz pola sata lagane ljetne emisije vodit će vas Ivan i Ana. Emisiju počinjemo jednom zanimljivom temom bitnom za promociju našeg grada, za promociju filmske industrije. Ako niste znali, danas počinje 7. po redu Festival mediteranskog filma Split. Ova manifestacija postala je tradicionalna na zadovoljstvo velikog mnoštva i fanova, čiji se broj iz godine u godinu povećava. Festival mediteranskog filma Split ove godine se održava od 5.6. do 14.6. Festival mediteranskog filma Split afirmirao se kao jedna od najkvalitetnijih i najpopularnijih kulturnih manifestacija na Jadranu, a njegov pozitivan duh prepoznao je već više od 40.000 posjetitelja, prvenstveno zbog filmova s područja Mediterana, koji u Splitu imaju svoje regionalne i hrvatske premijere, a ne mogu se vidjeti u redovnoj kino distribuciji. Na miris stoljetne borovine i šum mora, pješčanih plaža, naspijana lica tijekom noćnih provoda, sve to posjetitelji dobiju kao bonus tijekom 9 dana održavanja FMFS-a. Lokacije na kojima će se održavati ovogodišnji festival su kao i proteklih godina ljetno kino Bačvice, kinoteka Zlatna vrata, a od ove godine novitet je i lokacija Cafea Galerija, odnosno Kino Galerija, gdje će sve projekcije biti besplatne. I ove godine se ekipa vrhunskih ljudi okupila i organizirala još jedan FMFS. Čestitke direktoru festivala Alenu Munitiću, izvrsnom direktoru Goranu Akrapu, izvršnom producentu Relji Zulimu i ostaloj mnogobrojnoj ekipi koja je sudjelovala u organizaciji. Sigurni smo kao će se u ovogodišnjem programu naći nešto i za vas, dragi slušatelji. Pregledajte program festivala na službenim stranicama www.fmfs.hr, odaberite nešto po vašem guštu i podržite ovu manifestaciju. Nemojte propustiti ni partije koji će se održavati u ljetnom kinu. Opustite se, uživajte. Pogledajte neki dobar film i na prekrasan način započnite svoje ljeto. I natrag smo u emisiji SOS Radio na valovima Radio Sunca. Udruga SOS proteklog je mjeseca ostvarila jednu iznimno značajnu suradnju. Radi se o suradnji s Institutom za razvoj obrazovanja IRO. Projekt na kojem surađujemo dio međunarodnog projekta Eurostudent, čiji je cilj usporediti podatke o studentskim populacijama iz 27 zemalja Europske unije. Studenti će ispunjavanjem online upitnika na ovoj stranici www.eurostudent.hr dati informacije o uvjetima studiranja, smještaj, troškovi, način financiranja studija, rad u studiji i slične stvari. Planovima za nastavak studija i međunarodnu mobilnost, o tome koliko ih studentsko iskustvo čini zadovoljnima, online upitnik možete ispuniti od 3. lipnja do 30. lipnja. Evo, ja mogu nadodati da je meni se stvarno, ja sam ga danas ispunio i stvarno je kratak i zanimljiv upitnik, tako da 10 minuta možete sigurno odvojiti za nešto tako. Slažem se, a o ovoj temi moći ćete čitati i na našem SOS portalu. Također ćete o istoj biti obavješteni na Facebook stranici udruge. I ovim putem pozivamo vas, dragi kolege studenti, da ispunite ovu anketu i tako pridonesete stvaranju realne slike našeg sveučilišta i tako utječete na moguće promjene. Evo, idemo dalje. A to su novosti s našeg sveučilišta. Ovog mjeseca se održava izbor za novog rektora Splitskog sveučilišta. Prihvaćene su samo 2 kandidature, odnosno došlo je do nekoliko odustajanja potencijalnih kandidata. Na vama ostavljamo da procijenite zbog čega se to dogodilo. Izdvojit ćemo samo jednu izjavu za Slobodnu Dalmaciju po kojoj će vam zasigurno biti lakše razaznati o čemu se radi. Budući da je Senat preko noći promijenio statut i uveo nova pravila igre, ne želim u tome sudjelovati. Sve je to unaprijed posloženo, a sami izbori su paravan. Izjavio je to bivši dekan FESBA i šef katedre za konstrukcije na FESBovu zavodu za strojarstvo i brodogradnju, koji je 2010. godine ujedno bio i jedini protukandidat sadašnjem rektoru na izborima, a to je profesor dr. znanosti Željko Domazet, koji je odustao od svoje rektorske kandidature, što je već i prethodno najavio u slučaju da bude čudnih pravnih tumačenja. Odustao je i profesor dr. znanosti Roko Andričević, jedan od 4 aktualnih prorektora za znanost, međunarodnu i međusveučilišnu suradnju. Natrag smo u studiju Radio Sunca. Vi slušate studentsku emisiju SOS Radio. U proteklim blokovima pričali smo o festivalu mediteranskog filma Split, o projektu Eurostudent te o izboru novog rektora Splitskog sveučilišta. U utrci za titulu rektora Splitskog sveučilišta ostala su 2 profesora.
Dakle, za mandatno razdoblje od 1. listopada 2014. do 30. rujna 2018. Senat sveučilišta u Splitu je utvrdio listu dvojice kandidata. Jedan od njih je profesor dr. Šimun Anđelović, koji je predložen od strane stručnog vijeća sveučilišta u Splitu, sveučilišnog odjela za forenzičke znanosti i sveučilišnog odjela zdravstvenih studija. Drugi kandidat je profesor dr. Dragan Ljutić, koji je jednoglasno predložen od strane Fakultetskog vijeća u Splitu, odnosno Medicinskog fakulteta. U svojim programima iznijeli su svoju viziju sveučilišta u naredne 4 godine. Ostavljamo vama na volju da proučite njihove programe, a zatim vam preostaje nadati se kako će vaš favorit biti izglasan. A sada odlazimo opet na malo laganije teme. Od idućeg tjedna u Splitu moći ćete uživati u brojnim koncertima na rivi. I to svakog dana od 10.6. do 13.7. Dakle, više od mjesec dana svirki uživo na rivi. Zvučalo nam je iznimno zanimljivo, pa smo istražili o čemu se radi. Naime, grupa ljudi se udružila, shvatila da Splitu nedostaje zabavnog ljetnog osvježavajućeg programa i tako se rodila ideja o reviji urbane kulture. To je prva nacionalna smotra izvođača i autora urbanih glazbenih stilova koji u svom 34-dnevnom trajanju prezentira pravo stanje stvari na hrvatskoj glazbenoj sceni. Ovaj program primjeren je ljetnom ambijentu te pridonosi brendiranju grada Splita i njegovom novom pozicioniranju. Na centralnoj pozornici Splitske rive svakodnevno će se izmjenjivati programi i izvođači koji dolaze iz svih dijelova Hrvatske, a izdvojit ćemo samo neke od njih. Projekt otvara Silente, imat ćete priliku čuti mjesni odbor, Azil, Buđenje, Film Noir, Majales, Osmi putnik, Gega i brojne druge izvođače. Dakle, znate što vam je činiti svake večeri kad vam treba odmor nakon cjelodnevnog boravka u sveučilišnoj knjižnici ili nekom vašem kutku za učenje. Ovakav vid odmora sigurno će vam goditi. Dragi naši slušatelji, to je bilo sve od nas za ovaj petak. Želimo vam svu sreću u polaganju zadnjih kolokvija. Ako ste sreće, to će za vas biti kraj ove akademske godine. A ako ste zaposlili faks zbog nekih drugih obaveza, sve jednostavno samo bili lijeni su obaveze obavljati na vrijeme, želimo vam uspješnu borbu s ispitima. Slušamo se idućom zgodom.